Eto ga, došli smo do toga, ja sam sumnjao da će se doći do toga, da svatko onaj koji ima drugčije mišljenje, malo nas je, ali nas ima, bude proglašen putinofilom, rusofilom, izdajnikom, pa eto šta ti imaš protiv NATO-a itd. itd. Mislim da je to suludo u parlamentarnoj demokraciji. Iskoristit ću priliku umjesto gospođe Peović odgovoriti Hrvoju Zekanoviću, koji je rekao što je alternativa. Da, to je dobro pitanje. To je dobro pitanje. Što je alternativa NATO savezu? Alternativa je po meni osobno, Europski savez. Europski obrambeni savez. Jer danas NATO savez je američki savez. A mi smo pijuni. I bit ću otvoren, pa nek me ubije i CIA i bilo ko drugi. U Ukrajini ratuje Amerika protiv Rusije i to do zadnjeg Ukrajinca. A ići ću i korak i dalje. U Ukrajini ratuje Amerika protiv Rusije do zadnjeg eura Europske unije i cijele Europe. I Finska i Švedska ulaze u priču pod određenim pritiskom, svrstajte se, kao što se to traži od nas, ili ste za, ili ste putinofil za Ruse. Nisam ja putinofil, nisam ja za Ruse. Ako trebam birati gdje ću živjeti ili gdje će moja djeca živjeti, uvijek će to prije biti na zapadu nego na istoku. Ali neke stvari trebaju biti jasno izrečene, a ne da se zbog toga etiketira bilo tko, gospođa Peović, ja ili bilo tko drugi. Dakle, čeka nas teška zima, čeka nas kriza, čeka nas inflacija. Ja tu postavljam pitanje, tko od svega ovoga, a uvijek od rata netko ima koristi, ima koristi. Pogledajte tečaj dolara, američkog dolara danas, ili prije mjesec dana, ili prije tri mjeseca. Pogledajte, pa ćete vidjeti. Tko prodaje tkome energente i po kojoj cijeni? Zbog čega se inzistiralo na tome da se zaustavi južni tok, od kojeg bi Hrvatska imala itekako koristi, sad se blokira sjeverni tok, od kud će dolaziti plin i nafta? Po kojoj cijeni? Kako će se to reflektirati? Pa još ćemo mi u Hrvatskoj preživjeti, navikli smo na krize. Šta će biti u Njemačkoj? Što će biti u Francuskoj? Pa ljudi moji, nas čeka katastrofa. Totalna katastrofa. Nas čekaju nemiri na ulicama diljem Europe. Ne Amerike, nego Europe. Dakle, to je nešto što se sprema i što svi skupa znaju. Čudi me, doista me čudi da svi kao mali pačići ponavljamo ono što govore američki imperialisti, ništa drugo. Dakle, na djelu je rat između američkog i ruskog imperializma. I Rusija je isto imperialistička sila koja i Putin plaće za velikim SSR-om i tako dalje, ovo je naš, to je njihov kao prostor, Ukrajina, ne damo tu, isto stvar sa Baltikom, isto stvar sa nekim drugim državama. Dakle, na djelu je rat između dva imperializma. I nije me iskreno uopće briga, žalim i opet nek me napadaju kogod hoće. Žalim za vremenima kad je Hrvatska bila dio države koja je imala dovoljno snage i dovoljno hrabrosti reći ne i zapadu i istoku. Hvala lijepa.